Kay Gilem Gilem. U ulici Marka Oreškovića prvi Romi koji su došli, došli su poslije poplave koja je bila preko Baranji u mjesto Orešanci koje je sada pripalo pod Bistrincima iz Bolmana. Pretežno su došli zbog te poplave. Ljudi su radili u kombinatu, tako da su pomalo počeli i zbog posla i zbog toga su se naselili ovdje i počeli su živjeti. Na području grada Beleša imamo osnovnu školu Ivana Kukuljevića. Trenutno pohađa 60-ak djece osnovnu školu. Imamo, ja mislim, 7 učenika u srednjoj školi. Imamo čak i na višoj medicinskoj školi isto 2 osobe koje će završiti razred maturirati vjerojatno s 4 ili 5. Ove godine, zato Pljesak ohrabrenja, voditelj Sane Labalo, Romsko kolo. Zavrijeđuju biti nazivani čovjekom.
ovaj park bude mjesto u kojem će rado navraćat, dolazit, družit se i uživati u ljepoti ove skulpture, sve Belišćanke, svi Belišćani, svi naši gosti u našem gradu.